I uopće, nema nikakve dileme, Bosanac, Bošnjak. Ne postoji dilema, to je lažna, podmetnuta dilema, zbunjujuća dilema. Zbunjujuća dilema je dovela do toga da međusobno dolazi do konflikta između onih koji se osjećaju kao Bošnjaci i kao Bosanci. Fatmir Alispahić kaže da smo po pasušu svi Bosanci i Hercegovci, ali da Bošnjaci moraju sačuvati svoj identitet da ne bi, kako tvrdi, postali podstanari u sopstvenoj zemlji. I sada se vodi kampanja da se Bošnjaci rasploje na Bošnjake i oni koji su ostali, kako bi nestala ta kritična masa Bošnjaka koja garantira opstanak Bosne i Hercegovine. Ja veoma dobro znam ko sam u nacionalnom smislu i mislim da ima mnogo takvih ljudi u Bosni i Hercegovini koji se zalažu jednostavno da ne budu više ostali, da se ta ustavna kategorija izmijeni. Najglasniji su u islamskoj zajednici. Oni smatraju da će Bošnjaci postati ostali ukoliko se ne budu izjasnili kao Bošnjaci na popisu. Zbog toga planiraju bilborde koji će govoriti da su vjernici islamske zajednice Bošnjaci, da govore bosanskim jezikom i da im je vjera islam. Jesmo svjedoci da je bošnjački narod kroz mnoge godine sputavan da se izjasni kao Bošnjak, kao bošnjački narod. Ja sam. Ja sam. Ja sam. Ja sam. Ja sam Bošnjak, vjera mi je islam, moj jezik je bosanski. Ja sam Bošnjak. Vjera mi je islam. Jezik mi je bosanski. Sve veći zahtjevi i pritisci doveli su do toga da se u Agenciji za statistiku zapitaju gdje je problem. Smatraju da nema diskriminacije kroz propisni listić, ali postoji mogućnost da se stavka etnički i nacionalno razdvoji. U preporukama evropskih statističara oni su i dali tu preporuku da treba razdvojiti nacionalno i etničko pitanje. Znači ta mogućnost postoji. Mi u zakonu o popisu stanovništva imamo opciju za to pitanje, znači to je zakonska obaveza nacionalno kroz etničko. Znači, sada to treba razmotriti, u saradnji sa Titanskim zavodima za statistiku, isto tako zatražiti stavove i preporuke Centralnog popisnog biroa. Postoji dilema koliko će to biti prihvatljivo za ostale narode u Bosni i Hercegovini, s obzirom da bi se u tom slučaju morali izjašnjavati kao Bosanci i Hercegovci, iako postoji stavka državljanstvo. Bilo kako bilo, popis će biti održan i krvna zrnca će biti prebrojana. Gospodine Tokiću, gdje je problem? Evo, u Agenciji za statistiku se pitaju. Gdje je problem? Po vašem mišljenju. Pa problem ne postoji. Što se tiče Bošnjaka, svi ljudi koji su bošnjačkog etničkog porijekla u smislu pripadnosti narodu izjasnit će se kao Bošnjaci. Mi smo svi Bosanci i Hercegovci, dakle, tu nikakve dileme nema. Prije 120 godina svi smo bili Bošnjaci u ovoj zemlji, pa je nakon aneksije Austro-Ugarske i bosanski jezik i termin Bošnjaci nestali u SHS Kraljevini, zabranjena je upotreba bošnjačkog imena. Komunisti koji su predvodili narodno-oslobodilačku borbu i antifašističku borbu, iako su uključili u ZAVNOBiH da Bosna i Hercegovina nije ni muslimanska, ni srpska, ni hrvatska, nego i muslimanska, i srpska, i hrvatska, iako su pripadnici našeg bošnjačkog naroda dali nemjerljiv doprinos u toj antifašističkoj borbi, na kraju je ostalo pet buktinja, plamti da pričaju svima da u toj Jugoslavi pet naroda ima, nije bilo mjesta za Bošnjake, ni kao muslimane, ni kao bosance, dakle ni pod jednim od tih naziva. Čak 48. je donesen jedan zakon o popisu stanovništva gdje je imperativno naređeno, dakle, da se Bošnjaci moraju izjasniti ili kao Srbi ili kao Hrvati islamske vjere. I moj rahmetli otac Alija tad se izjasnio kao Hrvat, a majku Ađiru pisao kao Srpkinju, tako da sam ja formalno iz etničkog srpsko-hrvatskog braka zbog nemogućnosti da se Bošnjaci izjasni. Sve agresije, pa i ova zadnja koja je bila i genocid koji su počinjeni išli su za tim da se uništi bošnjački narod, to i samo ime genocid podrazumijeva. Uništiti bošnjački narod, zabraniti ga, kao što je to radila Austro-Ugarska, znači opravdati aneksiju, uništiti ga znači stvoriti pretpostavke da se Bosna i Hercegovina ili podijeli ili pripoji. Rekli ste da nema problema, a ste na čelu koalicije, bitno je biti Bošnjak.
zbog čega je onda osnovana ova policija koliko je sve bez problema? Ako, ako jednom narodu 100 godina zabranjeno da koristi svoje ime i ime jezika, logično je da mi vodimo kampanju prema građanima ili bošnjačkog... Ili riječ ovdje o zabrani, ili... Da vodimo kampanju prema građanima bošnjačkog etničkog porijekla, da mu objasnimo sve te činjenice, da ne objasnimo kao što neki kvazi intelektualci kažu, od 1993. se pojavilo ime bošnjačko, ime bošnjačko je jedno od najstarijih imena za neki od naroda u ovom dijelu svijeta. Bosanski jezik, kao što je i svi podaci ukazuju, po mnogo čemu ima stariji rječnik od, i od hrvatskog i od srpskog. Nije nama ideja, dakle, da mi sada ni Srbe ni Hrvate vraćamo na bošnjaštvo koje je prije 120 godina ovdje bilo evidentirano, nego nam je cilj da pripadnike našeg naroda upoznamo sa činjenicom značaja ovog popisa, jer nakon čitavog jednog vijeka po prvi put Bošnjaci mogu slobodno reći i izaći da su Bošnjaci, da govore bosanski jezik, a što se tiče vjere, pa pazite, Bošnjaci mogu biti i ateisti, mogu biti i muslimani, mogu biti i katolice, sad smo dobili rezultate popisa u Hrvatskoj, preko 300 katolika se, su, preko 300 Bošnjaka se izjasnilo da ima vjeru katoličku i ne znam ja, oko 300 pravoslavno. Prema tome, vjera je nešto što ne treba direktno vezati dakle, za bošnjački nacionalni identitet. Što se tiče priče i nametanja neki teza kako se trebamo izjasniti kao Bosanci, pa naravno, Bošnjaci su već Bosanci.